Evo, hvala još jednom, hvala vam na odazivu. I drugi krug privodimo kraju. 16. svibnja napravili smo prvi korak i u Rijeci, u Primorsko-goranskoj županiji. 30. svibnja radimo drugi. A taj drugi korak je korak za toleranciju, korak za slobodu, korak za otvorenu Rijeku i otvorenu Primorsko-goransku županiju. U ovoj sredini svatko je dobrodošao. U ovoj sredini svatko se osjeća svoj na svome, svatko se osjeća slobodno. Da bi tako ostalo, građani će 30.5. birati najbolje kandidate. Marka Filipovića za gradonačelnika Rijeke i Zlatka Komadinu za župana Primorsko-goranske županije. Sa sigurnošću znam da nije umoran, da pače. Ovih zadnjih dana mi djeluje možda i odmornije nego što sam ga vidio zadnjih 10 ili 15 godina. Zlatko, izvoli. Hvala. Drage Riječanke i Riječani, dragi stanovnici Primorsko-goranske županije, zahvaljujem vam na povjerenju u prvom krugu koje je iznimno veliko i potaknulo me naravno da izađemo zajedno iz drugoga kruga. Hvala vam lijepo. Srdačan pozdrav svima sa moje strane. Ogroman korak napravili smo u prvom krugu. Veseli me podrška preko 30% Riječanki i Riječana. Svaki treći birač koji je iskoristio svoje biračko pravo dao mi je povjerenje. To povjerenje je veliko. Pojačat ćemo ga još u drugom krugu. Od ponedjeljka nastavljamo sa svim onim programima koje smo obećali u našem programu. Prije svega je tu pojačavanje riječnog gospodarstva, pojačavanje prometne povezanosti Rijeke, naš grad. Bilo da su one javne investicije ili su privatne investicije. U narednom četverogodišnjem razdoblju očekuje nas jako puno toga. Rijeka će promijeniti svoje lice. Promijenit će svoje lice naročito kada je pogledate sa mora. Ogromne investicije su već učinjene u turizmu. Hvala.